Dragi učenici, s velikim zadovoljstvom na današnji dan slavimo 10 godina kako smo prvu nastavu hrvatskoga jezika predavali brazilskom učeniku. 30.1.2006. Prethodnici smo u predavanju hrvatskog jezika od 2006. godine s pojedinačnom nastavom, metodom koju smo sami izradili i ostvarili posebno za brazilskoga učenika, s nastavama u sjedištu u gradu São Paulo ili preko nastava na internetu i na taj način dostigli sve Brazilce od sjevera do juga, pa čak i one koji žive u inozemstvu. U ovih 10 godina posla, posvećenim predavanjima hrvatskog jezika Brazilcima, potomcima naših Hrvata ili obožavateljima Hrvatske, postigli smo skoro 200 učenika. A ako uzmemo u obzir da su to pojedinačni sati nastave, onda je vidljivo koliko je to puno predavanja i puno učenja jednog jezika, toliko različitog od portugalskog i toliko čudnog Brazilcu. Prvo smo izradili i ostvarili tečaj hrvatskog jezika za početnike, gdje učenik nauči govoriti hrvatski jezik uz lake razgovore. I posebno smo bili ponosni kada nam je prvi učenik otputovao za Hrvatsku i naši ostali oduševljeni kako je znao tako dobro razgovarati s njima, a da nije hrvatskoga podrijetla. Već na prvim nastavama, radi potrebe jedne učenice, stvorili smo audio lekcije u suradnji s Darkness Studio. I pomoću tih audio lekcija učenici vježbaju razgovore, rečenice i riječi koje su u lekcijama. To su vremenski iscrpljujuća snimanja, pažljivo pripremljena kako bi pružili učeniku kvalitetno sredstvo i mogućnost da ih sluša na bilo kojem audio sustavu. Kada su učenici počeli završavati tečaj hrvatskog jezika za početnike, izradili smo i ostvarili tečaj hrvatskog jezika za srednju razinu. Osim što učenik nastavi vježbati hrvatski jezik, u svakoj lekciji nauči široko opisanim putovanjem kroz Hrvatsku sve o našoj zemlji. Povijest, zemljopis, geopolitičke strukture, tradicije, kulturu, hrvatsku baštinu, umjetnost, glazbu, kulinarstvo. Sve to u bogatom ilustriranom materijalu, tako da bi se na nastavi osjećao kao da je u samoj Hrvatskoj. Tijekom godina također smo izradili i ostvarili tečaj hrvatskog jezika za naprednu razinu, gdje učenik dobije temu i kroz tjedan dana treba ju pročitati i istražiti, tako da na nastavi izloži zadanu temu govoreći samo na hrvatskom jeziku. Od 2008. godine, kada su Brazilci otkrili Hrvatsku kao turističku zemlju, izradili smo i ostvarili hrvatski rječnik za brazilske turiste. I odmah zatim tečaj hrvatskog jezika za brazilskoga turista. Da bi na taj način omogućili turistu osnovne uvjete razgovora za vrijeme boravka u Hrvatskoj,
te osnovno znanje naše povijesti, zemljopisa, običaja, kulture, također i osnovne informacije toliko potrebne turistima. Od 2012. godine započeli smo suradnju s Prekomora Group s ciljem pojačanja veze Brazila i Hrvatske i na taj način dati učenicima detaljniji pristup hrvatskoj stvarnosti. A kada je Hrvatska ušla u Europsku uniju 1.7.2013. osim već tekućim nastavama, počeli smo i davati potporu onim učenicima koji se pripremaju za intervju i polaganje ispita za zahtjev za stjecanje hrvatskog državljanstva. Stoga se želimo zahvaliti svim učenicima koji su s nama od 2006. godine. Onim učenicima koji su imali povjerenje u nas iako nas nisu poznavali. Onim učenicima koji su doprinijeli svojim sugestijama i kritikama. Onim učenicima koji su stekli dovoljno samopouzdanja u svoje znanje hrvatskog jezika da su bez straha mogli voditi konverzaciju i pokazati Hrvatima da su naučili s nama govoriti hrvatski jezik. Onim učenicima koji su prekinuli, ali se kasnije vratili učiti s nama hrvatski jezik. Onim učenicima koji ne samo da su naučili pjevati hrvatske pjesme, nego su se odvažili naučiti članove zbora i svi su se predstavili pjevajući na hrvatskom jeziku. Onim učenicima koji su o nama izrazili pozitivne kritike i predložili naše tečaje drugima, koji su također postali naši učenici. Jer svi su nam doprinijeli postizanju ovih značajnih, izrazitih rezultata. Nakon 10 godina posvećujući se misiji širenja i upoznavanja s hrvatskim jezikom u Brazilu. Svima najljepša hvala na svemu.